Ovo je zlato za stopala. Neugodan miris, znojenje i gljivice mogu biti veoma uporni problemi, posebno tokom toplih dana. Danas ću vam pokazati jednostavnu domaću kupku od 3 sastojka koja stvarno djeluje. Prvo što će nam trebati je par češnja češnjaka koja ću očistiti i narezati što sitnije. Češnjak sadrži alicin zbog kojeg ima tako jak miris, a upravo se zato često koristi u raznim domaćim pripravcima za kožu i stopala. Mnogi ga stavljaju u kupke kada imaju neugodne mirise, znojenje ili gljivice. Inače ovo koristim svaki tjedan i jako mi je pomoglo. Ako želite, možete koristiti i češnjak u prahu koji je praktičniji i izbjeći ćete neugodan miris na rukama. Češnjak ću pomiješati sa pola litre vruće vode. Ali postoji još jedan sastojak zbog kojeg stopala nakon kupke budu puno mekša i ugodnija na dodir. Dodati ću 2 žlice maslinovog ulja, jer nakon njega koža na stopalima bude mekša i manje suha, posebno na petama. Maslinovo ulje sadrži vitamin E i prirodne masnoće, pa stopala nakon kupke često djeluju njegovanije i manje grube. Meni je dobro i zato što smanjuje osjećaj zatezanja kože nakon namakanja u toploj vodi. Treći sastojak mnogi već imaju kod kuće, a upravo on ovoj kupki daje osjećaj opuštanja. Dodajem žlicu kamilice jer djeluje umirujuće i osvježavajuće, posebno ako su noge umorne od hodanja ili stajanja cijeli dan. Koža bude manje nadražena, a blagi miris kamilice cijelu kupku čini puno ugodnijom. Posebno tijekom ljeta ovakva kupka može biti pravo olakšanje za stopala. Ostavite da odstoji nekoliko sati kako bi voda izvukla sve korisne sastojke. Procijedite i pomiješajte s par litara tople čiste vode. Noge je dovoljno namakati oko 15 do 20 minuta u toploj, ali ne prevrućoj vodi. Ovakvu kupku možete koristiti 2 do 3 puta tjedno. Nakon kupke dobro osušite stopala, posebno između prstiju. Napišite mi u komentarima da li ćete isprobati ovaj recept